svaki dan, pod bilim tugnom biju, našku znajdam ja. Fažanam misto moje, kad mi se zvizde pali, s tobom su u mom srcu, sve stiče i ferali. S tobom su u mom srcu, sve stiče i ferali. Dobro večer poštovani gledatelji i dobrodošli u posljednje izdanje Kronike općine Fažana u ovoj godini u kojoj donosimo. Općinski proračun za 2021. jednoglasno usvojen na ovotjednoj sjednici općinskog vijeća. Općina je ove godine socijalno ugroženim i potrebitim mještanima podijelila poklon pakete, a iste osigurala i za one najmlađe. Povodom nadolazećeg blagdana Božića, župnik Fažanske župe Svetog Kuzme i Damjana Ilija Jakovljević uputio prigodnu božićnu poruku. Direktorica općinske turističke zajednice Milita Peroković osvrnula se na 2020. Redovitu godišnju skupštinu održao je Fažanski nogometni klub Mladost. Više o najavljenim temama i događajima u minutama koje slijede. Općinsko vijeće općine Fažana na ovoj tjednoj sjednici jednoglasno usvojilo proračun za 2021. težak gotovo 44,5 milijuna kuna. On je veći od ovogodišnjeg za 30%, odnosno 8 milijuna, te realan, ostvariv i socijalan, istaknuo je načelnik općine Radomir Korać. Proračun godinama, evo kažem, vraćamo se malo nazad, radi se na temelju zahtjeva građana. Znači, građani su oni koji diktiraju kako će se proračun raditi. Ja se zahvaljujem i strankama koje se odjavljaju. Međutim, strategijom razvoja općine Fažana koja je donesena prije 10 godina, to se poštuje. Znači, to poštujemo i gledamo kako su riješeni određeni imovinsko-pravni odnosi da možemo onda graditi i raditi tako dalje. To je zapravo suština svega. Ja ovom prilikom se zahvaljujem vijećnicima što su jednoglasno podržali proračun. Na taj način podržavaju i rad i ono što ja radim kao načelnik općine. Ja im se zahvaljujem. Zahvaljujem se i građanima koji su sudjelovali u tom proračunu. Zahvaljujem se svim odborima koji su jednoglasno prihvatili proračun i jučer što su jednoglasno prihvatili taj proračun. Pandemija je učinila svoje, tako da mi nismo najsretniji sa ostvarenjem proračuna u 2020. godini, ali cijeli svijet je u takvoj situaciji, Hrvatska se nalazi u takvoj situaciji, tako da mi nismo mogli izbjeći manje prihode i onda automatski nismo mogli raditi neodređene projekte koje smo morali napraviti. Proračun, ističe načelnik, sadrži 29 programa koji se planiraju realizirati. Najznačajniji program je da se reciklažno dvorište koje je započelo ove godine nastavlja u idućoj godini. Radi se cesta koju smo dobili, neki dan smo dobili, baš prije 2 dana smo dobili građevinsku dozvolu. Radi se pristupna cesta koja će ujedno biti cesta za poduzetničku zonu gdje sad ima veliki broj kandidata koji bi htjeli ulagati u tu zonu i baviti se svojim djelatnostima, ali bez tih preduvjeta se nije moglo raditi. Znači, očekujemo da će to iduće godine završiti se negdje u prvoj polovini godine. Osim te investicije koja je zapravo kapitalna investicija, mi radimo napravit ćemo parkiralište na jedinoj plaži koja ima naselje Valbanon. Jer plaža koja ima naselje Valbanon je takozvana plaža pored B-Village-a i pored MUP-a. Na tom plaži nemamo parking riješeno. Ove godine rješavamo sanitarni čvor i rješavamo taj dio koji će zapravo zadovoljiti potrebe i građana naselja i turisti kojih ima dosta u naselju Valbanon. To će biti vrijednost negdje oko 1,5 milijuna. Nadamo se da ćemo na takav način zapravo sa tom investicijom i investicijom popravka mosta koji ide prema tome. Gledajte, to je most gdje je moglo samo jedno vozilo ići i sva sreća naša da se nije nešto desilo loše. I to je investicija koja je isto tako teška 800 000 kuna i tu ćemo riješiti taj dio. Od ostalih
Od ostalih stvari koje moramo napomenuti, radova koji će se raditi, to je nastavak vodovodne mreže u naselju Valbandon za dva ogranka, pineta 2, pineta 3, gdje će ljudi nakon toliko godina napokon riješiti svoju vodovodnu mrežu, ne putem, mi kažemo, paukove mreže, nego ćemo riješiti onako kako treba. Ove godine se to projektira, iduće godine će se to odraditi i to je jedna investicija koja je isto tako baš potrebita za taj dio naselja. 60% proračuna, ističe načelnik, predviđeno je za izgradnju i održavanje komunalne infrastrukture. Uvijek je proračun razvojan, znači uvijek ide sa razvojnim projektima. Još jednom ću napomenuti, razvojni projekti koje mi imamo definirani su puno ranijih godina, prije 10 godina, i mi samo nastavljamo kako šta možemo rješavati, takav dio idemo. Ono što je recimo potrebno naglasiti, da se proračun radi projekcijama i za 22. i za 23. i mi namjeravamo raditi dom za umirovljenike, kad smo ga napokon definirali da ćemo ga raditi sami, bez nekih drugih, jer je to bilo godinu dana traženja partnera s kojim bi im to radili, i definirali su da će biti manji dom za naše ljude i mi ćemo ga napraviti. Jedna varijanta koja se mora sagraditi, to je za naselje Balbanona, to je društveno-sportski centar. To sam ja nekoliko puta predlagao, to je bila ideja koja se vuče godinama, projekte smo napravili, sve smo prihvatili i sad očekujemo samo da preko lokacijske dozvole to započnemo gradnju iduće godine. Jedan od projekata s čijom se realizacijom planira krenuti iduće godine je i skate park. Ja sam to nekoliko puta rekao, dok ne riješimo određena pitanja gdje smo predvidjeli taj skate park, radimo, to smo, iduće godine ćemo ga sigurno završiti, to će biti sigurna investicija koju idemo. Radimo za mlade, znači dom za mlade koji će biti blizu tog parka. Radimo sad na onom rješenju ne imovinsko-pravnih jer je naše, nego radimo na projektnoj dokumentaciji i to će se iduće godine sigurno završiti. Jedan od kapitalnih projekata je početak realizacije sustava aglomeracije Pula Sjever. Na takav način mi rješavamo ono što je bilo najbitnije. Čisto more, nova fekalna odvodnja koja ide od Valbandona pa ide skroz do Peroja, do Portića, investiranje u vodovodnu mrežu. Mi smo na takav način riješili mogućnost da se naselja i jedno drugo može širiti, jer sad je to bilo nemoguće. Znači, preduvjeti su da se onda može ići u proširenje građevinskih zemljišta, je upravo to da se mora riješiti ove dvije krucijalne stvari. Bez fekalne i bez vodovodne mreže to ne možete raditi. Osim toga, mi godinama pokušavamo riješiti oborinsku odvodnju, to su bujične vode koje su u naselju Valbandon, rekao sam, to je 30 milijuna kuna. Mogu ja to ponavljati 100 puta kako će ići, međutim, općina ne može takav dio sama rješavati, jer to je preko Hrvatskih voda. Ušlo je u realizaciju i nadamo se da će to preko njih, to nije ušlo u proračun, da ćemo to riješiti. Mi smo u razgovorima sa lučkom upravom i potencirat ćemo sa ministarstvom mora da se mora ova luka isfinancirati. Mi ćemo sve učiniti jer smo do sada uložili određena sredstva da se taj dio, ali to je neovisno. Znači, očekujemo iduću godinu i sljedeću godinu da se ta luka rekonstruira i napravi onako kao što je zapravo i projektirana. A kada je riječ o izdvajanjima za kulturu, sport i socijalni program, načelnik ističe. Mi smo za socijalu predvidjeli oko 1,5 milijuna, znači 1,522 milijuna. Tu su uključene stipendije, bit će oko 70 stipendista. Uvijek pratimo taj dio. Idemo u školstvo. Velika su sredstva planirana za produženi boravak. Opet pomažemo ljudima koji rade da bi djeca mogla ostati, koji su u tim razredima ne na ulici nego u školi. Pratit ćemo i dalje sport sa 1,400 milijuna. Znači, smatramo da kroz udruge, sportske udruge, a pogotovo sada kad se počelo asocijalno ponašati, jer mladi ljudi nemaju šta, ostali im je samo da se druže kroz sport i da zapravo taj život mogu svoj kroz sport zapravo druženjem poboljšati svoj život koji je sada ovako dosta loš. Mi idemo za udrugama isto tako kao što god ne planiramo taj dio, manjinama dajemo određena sredstva, tako da uvijek kažem, općina je uvijek socijalno osjetljiva i čovjek je na prvom mjestu, to je zapravo najbitnija stvar. I za kraj, evo što je načelnik Orač poručio. Nadamo se da će ova pandemija stat, da će sa tim cjepivima se to rješavati.
Nadamo se da će turizam, mi smo turistički orijentirana općina, da će turisti doći, jer bez turizma mi ne možemo sebe razvijati. Prema tome, sve je preduvjet. Znate, kad neko kaže, mogli ste se baviti nekom industrijom, kažem da, prekrasno. Pa mi smo imali primjer jedne industrije koja je bila Uljanika u Puli, pa je sve propalo. Šta bi trebalo još da se ovdje nešto gradimo od toga? Mislim, morate imati ono šta možete. Preduvjete koje vi imate su da bi ljudi mogli se baviti onim šta imamo. Znači, nama je to turizam, naši ljudi će raditi u turizmu, radit će u maloj privredi, bavit će se poljoprivredom, a da li će biti još nekih drugih djelatnosti? Da. Rekli smo, svako ima mogućnost, mi pomažemo novim poduzetnicima, novim ljudima da se bave svojim poslovima, da vide šta se može reći, ali kažem, sad je jedna situacija koja je takva, tako da nadamo se, ja osobno sam optimista uvijek bio, pa i pozitivom gledam, da će recimo iduća godina biti dobra i da će to biti kao da je bio samo ružan san. Prema tome, još jedan put nek ljudi budu strpljivi, neka budu odgovorni i prema sebi i prema svojim bližnjima i prema prijateljima, svima odgovorni. To je takva situacija. Znam da psihološki nije najsjajnije, najbajnije, ali jednostavno to je tako. Nadamo se da će sve biti dobro i onda će se proračun kao takav i realizirati. Jer ne možete negativno gledati pa reći neće biti proračuna. Ili kao šta znaju reći određene stranke, kao pa planira se. Da, gospodo, pa dođite pa vidite na koji način morate imati prihode, morate imati odakle raditi, pa onda možete sve ostalo realizirati. Turistička zajednica općine Fažana zbog pandemije izazvane koronavirusom 2020. pamtiće po upola manjem prometu i broju noćenja u odnosu na 2019. S obzirom na nove okolnosti, rezultat je zadovoljavajući na kraju godine, jer su prvotna predviđanja bila da će sezona biti tek na razini 30% prošlogodišnjeg ostvarenog prometa. Pojačanim marketinškim aktivnostima na emitivnim tržištima s kojih dolazi najveći broj gostiju, te kratkim smirivanjem epidemije tijekom ljeta, uspjelo se postići više od prvotnog plana. Sve u svemu, kao rezultat jedne takve izuzetno izazovne situacije i godine, u Fažani je ove godine, znači, ostvareno ukupno 524.000 noćenja. Ako bismo to usporedili sa 2019. godinom, to je 49% na razini cijele, znači svih turističkih subjekata. U svemu tome moramo reći da je ove godine nešto bolje prošao, znači su prošli iznajmljivači privatnog smještaja, jer su oni uspjeli ostvariti čak 63% u odnosu na 2019. dok su kampovi prošli nešto malo lošije, to je samo 39%, tako kažemo. I to iz razloga što su, kaže direktorica Peroković, izostali grupni dolasci u kampove. Što se tiče strukture gostiju i u ovim posebnim okolnostima, tradicionalno najbrojni su bili oni s njemačkog tržišta, koje je ostvarilo preko 60% usporedbom sa prošle godine. Bitni su nam tu, znači, Slovenci i nama bliža tržišta, ali ove godine nešto malo više u odnosu na prošlu godinu osjetilo se prisustvo Čeha i Poljaka. I ono što nas posebno veseli, to je ove godine smo prvi puta pokrenuli kampanju i na domaćem tržištu, znači Zagreb i sjeverozapadna Hrvatska, i tu se to znatno osjetilo, tako da smo imali i pojačani dolazak gostiju sa područja Republike Hrvatske. Što se tiče iduće sezone, ona će, kaže direktorica, biti možda još i izazovnija nego ova, a u tijeku je izrada programa rada i financijskog plana za iduću godinu. Ali ćemo se truditi pratiti ove trendove i zajedno sa svim turističkim dionicima osmisliti marketinške aktivnosti, što u principu razvoja proizvoda, ali isto tako i promocije, da bismo uspjeli ostvariti nešto, nadamo se, ipak bolje rezultate nego 2020. godine. Program rada i financijski plan za iduću godinu Skupština turističke zajednice općine trebala bi usvojiti na sjednici koja je zakazana za idući tjedan. Direktorica Peroković uputila i prigodnu čestitku povodom nadolazećih blagdana. Dakle, svim našim turistima, mještanima općine Fažana, članovima turističke zajednice općine Fažana i suradnicima, u ime turističke zajednice i svoje osobno želim sretan Božić i novu 21. godinu.
Općina Fažana i ove godine povodom nadolazećih blagdana za svoje socijalno ugrožene i potrebite mještane osigurala poklon pakete. Usprkos pandemiji i smanjenim proračunskim prihodima, rebalansom općinskog proračuna sredstva osigurana za socijalni program nisu se smanjivala, tako da tradicionalna podjela paketa socijalno najpotrebitijima pred Božić i Novu godinu nije dolazila u pitanje. Da, koji svake godine mi prilike 300 paketa dodjeljujemo ljudima kojima je to najpotrebnije i to smo putem naših volontera i preko dobrovoljnog vatrogasnog društva podijeli to prije par dana. Osim tih stvari su ljudi bili stvarno zadovoljni jer podijeliti takve pakete i u ovo doba i nestašice i lošeg života jedna dobra stvar koju su ljudi prihvatili i bili jako zadovoljni. Druga stvar, što je bilo sa ovog paketima? Pa ja ću vam kasnije pokazati. Znači sve ono što čovjeku treba za život, sve mu je to složeno i ljudi su bili stvarno zadovoljni sa svim tim stvarima koje su njima i prezentirani i dati. Osim toga mi smo za sve građane podijelili kalendare. Podijelili smo kemijsku mali znak pažnje, male kalendarčiće i stavili smo i maske koje su sad se pokazalo da maske moraju biti u svim druženjima koji su ljudi. Dobili su svaka familija, koliko ima članova, dobilo je po 10 maski svaki član obitelji. I ove godine zbog korona krize i većih potreba podijeljeno je 50 paketa više. Vodila se briga i za najmlađe. Opet smo se sjetili kao i svake godine najmlađih i u dječjim vrtićima podijeli njima pakete. Nije bilo kao prijašnjih godina da su dobili takve pakete najmlađi putem Djeda Božićnjaka, ali podijelili smo vrtiće pa će se to već podijeliti ako bude. 2020. koja je na izmaku bila je zbog pandemije jedna posebna, izazovna i neizvjesna godina koja se negativno odrazila i na proračunske prihode općine. Ove godine smo morali reducirati sve to, nismo se htjeli zaduživati previše kao možda neki drugi. Mi se pokrijemo koliko je nama plahta duga, tako se i pokrivamo, tako živimo, tako radimo. A Fažana uvijek svake godine radi na novo i zapravo poboljšava uvjete života svih građana. I samo uvijek kažem jednu stvar. Čovjek je u središtu pažnje. Znači sve se radi zbog čovjeka i to je zapravo suština svega. Načelnik je mještanima općine uputio i prigodnu blagdansku čestitku. Za sve mještane općine Fažane, za sve gledatelje TV Nove koja nas jako dobro prati, za sve građane Republike Hrvatske i za cijeli svijet, za sve ljude, ja im želim sretne božićne blagdane, želim sve najbolje u idućoj godini i da ova godina što prije prođe jer je bila stvarno turbulentna i loša i želim još jedan put sve najbolje svima. Povodom nadolazećeg jednog od najvećih kršćanskih blagdana Božića, prigodnom riječom mještanima se obratio i župnik Fažanske župe Svetog Kuzme i Damjana, velečasni Ilija Jakovljević. Božić naše generacije po prvi put slave na ovaj način. Zapravo uvijek smo se radovali Božić upravo zbog tog obiteljskog zajedništva, jer iznad svega Božić je blagdan zajedništva, blagdan evo kad se obitelji, prijatelji susreću. Ove godine moramo vratiti se onom, ja bih rekao, izvornome Božiću. Ako znademo kako je se sve to dogodilo u Betlehemu, zapravo Isusovo rođenje je bilo u štalici gdje su samo bili Josip i Marija, poslije dolaze pastire. Gotovo da ove godine imamo takav Božić. Ostajemo u svojim domovima, možda ponekad sami ili neko najbliži će nam doći, svakako bez druženja, ali ne treba nam to oduzeti radost Božića. Mi trebamo evo Bogu zahvaljivati da smo živi i nadat se uvijek s vjerom da će biti bolje, da ćemo evo to što ćemo biti danas sami, to znači da čuvamo jedne druge da bi mogli, ajmo reći, možda Uskrs ili drugi Božić onda proslaviti u radosti i veselju. Neka ovo tajstvo Božića bude ono da se događa u čovjekovome srcu. Evo, neće biti ni poklona, ni velike susreta, ali ja vjerujem da se može dogoditi susret čovjeka sa čovjekom, samim sa sobom, ali čovjeka s Bogom i to je zapravo tajstvo Božića. Evo na mislima može biti najviše 25 vjernika, hoće li biti polnočke mise, kako će biti organizacija? Mi očekujemo evo još detaljne upute stožera. Ja vjerujem da mi na jedan način svećenici ne možemo se apsolutno izolirati, da moramo biti blizu ljudima i ovome vremenu.
kada su ljudi evo osamljeni, da im pokušamo na jedan način biti blizu sukladno epidemiološkim mjerama. Ja vjerujem da ćemo imati ponoćke, ali definitivno ne na onaj način kao do sada. Pretpostavljam, ako bude dobro vrijeme, ja ovdje u Fažani planiram imati ovdje na trgu, znači gdje smo na zraku, bez pjevanja, puno kraće, moliti ljude da drže distancu. Ja bih rekao, manji je problem to koliko će nas ovdje doći biti. Veći je problem u tome kako čovjeku ne pružiti ruku, kako ne čestitati, jer mi znademo kako mi čestitamo jedni drugima, to je evo pružajući ruku. Evo taj dio će biti potrebno da uistinu budemo odgovorni, da čestitamo jedni drugima, ja ću reći pogledom, osmijehom, ali da ne pružamo ruku. Mi ovdje u župi planiramo imati dvije ponoćke, a na Božić tri božićne mise, upravo kako bi smanjili broj ljudi, kako ne bi bilo previše ljudi u isto vrijeme na jednome mjestu. Što očekujete od nove 2021. godine? Pa, kako bi rekao, da unatoč svemu uniđemo s jednom nadom. Evo da će i ovo vrijeme doći za nas, da pokušamo sačuvati zdravlje i duše i tijela. Evo da sačuvamo i svoje mentalno zdravlje i to je moja poruka evo svima. Nadajmo se da će biti bolje. Mi smo ljudi nade, ljudi vjere. I u tome duhu, duhu nade, vjere, bolje sutra i bolje u novoj 2001. godini svim našim evo, stanovnicima, ali svima onima koji nas prate, želim blagoslovljen Božić i sve najbolje i sretnu novu 2021. godinu. Početkom tjedna održana je redovita godišnja skupština nogometnog kluba Mladosti iz Fažane, o kojoj nas je izvijestio koordinator za sport i kulturu općine Fažana, Mitar Gavačano. Najprije održano je u posebnim uvjetima da smo plakate morali pisati i obavještavati članstvo da ne dođe u velikom broju vis-a-vis ovih COVID mjera. Moglo je biti prisutno maksimalno 25 ovih osoba u zatvorenom prostoru i to smo ispoštovali maksimalno. Održana je skupština u jednoj ležernoj radnoj atmosferi i sve je bilo lakše s obzirom da su financijski i rezultatski izvještaj veoma povoljni i mogu ovako otvoreno reći da je 30 godina sam u klubu od 90. godine da nije nikada nogometni klub završio godinu na pozitivnoj nuli i to stvarno je tako, tako da i sam ne znam što reći o sreće. Kakvi su rezultati ostvareni u ovoj posebnoj godini? Rezultati su dobri, rezultati su neki i bolje od očekivanog, ali uglavnom svuda je prisutan ozbiljan rad, kvalitetan rad sa najmlađima, od najmlađih pa i do najstarijih. Tako da su nam dvije ekipe u samom vrhu, mladih jedna je prva, jedna je druga, seniori su nam drugi u četvrtoj Hrvatskoj nogometnoj lizi, izuzetno smo zadovoljni rezultatima i radom naših trenera. Završila je ova jesenska polusezona, kakvi su planovi za nastavak sezone i iduću godinu? Pa planovi su, ono, rekli bi se, uobičajeno, sportski se pripremamo, nemamo se šta, osim posebno pripremati, osim toga što nam je sljedeća godina svečana 60. godišnjica kluba i tu ćemo malo više pozornosti dati toj obljetnici. Vidjet ćemo kako, ovisi o uvjetima, kakvi su, kakvi budu uvjeti. Nadamo se najboljem, ali uglavnom za 60. godišnjicu ćemo to svečarski obilježiti i proslaviti. A igrači nogometnog kluba Mladost na originalan i zanimljiv način svojim se tijelima na igralištu Oliva uputili božićnu i novogodišnju čestitku svim žiteljima i ljubiteljima nogometa na području općine Fažana. I za kraj recimo i to da je iz tiska izišao novi broj glasnika općine Fažana koji na 20 stranica donosi pojedinosti o aktualnim općinskim projektima, temama i zanimljivostima. Tiskan je u nakladi od 1500 primjeraka te će biti podijeljen svim kućastima na području općine. Bilo to, poštovani gledatelji, posljednje izdanje Kronike u ovoj godini. Ako ste što god propustili, emisiju možete pogledati na našem portalu tvnova.hr. A mi se u novom izdanju Kronike općine Fažana vidimo ponovno u novoj 2021. godini. U ime cijele ekipe TV Nove želim vam čestiti blagosloven Božić, te sretnu i uspješnu 2021. godinu i da ovu 2020. što prije svi zaboravimo. Hvala na praćenju i živjeli!
naš kuzma i Damjan. Fažana pisto moje, kad mi se zvizde pali, s tobom su u mom srcu sve sviće i ferali. S tobom su u mom srcu sve sviće i ferali.